Pozdrav, ovdje je inspektor Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni crni Volkswagen Passat variant u Comfort Line-u sa bogatom opremljenom opremom. Od opreme bi vam izdvojio, na primjer, ova LED svjetla, stražnje parking senzore, ove lijepe aluminijske napatke. Te stražnje stakle su zatamljena, kao što vidite. Gori imamo krovne nosače. Napred isto tako imate LED svjetla, parking senzore i prednja svjetla za maglo. Auto smo prošli alatom za provjeru laka i nema nekih većih odstupanja. Sad ću vam demonstrirati. Evo, do 150 je tvornički lak. Auto, pošto je to ipak Passat, ima jako veliki kepek i elektronski je. Znači, elektronski možete podizati, spuštati, to vam je pum. Veliki, kao što sam rekao, kepek. Ispod, evo, gospodin daje kotač u originalnoj dimenziji, znači nije ona mala dimenzija, sa alu felgom i kit za mijenjanje kotača, naravno. Preklonna su sjedla, naravno, stražnja klupa. Evo, kao što vidite. Imate ovdje naslon za ruke i cup holdere. Te iza vam je treća klima. Sad idemo unutra, sad ću vam pokazati kako auto radi, da se u redu. Auto smo prošli s uređajem za diagnostiku. I na diagnostici je sve čisto, auto radi savršeno. Auto ima samo 110 pređenih kilometara. Te ovdje imate dvozonsku automatsku klimu, grijanje sjedala, tempomat, automatska svjetla i ovdje vam je ekran na dodir. Imate ovaj slatki sat. Naslon za ruke. I tu možete uštekati USB ako trebate. Elektronski dizač prozora i elektronski vanjska ogledala. Auto možete danas naći na Neostaroj platformi neostar.com, bit će objavljen. Možete nam se javiti za probnu vožnju, naravno mi kao neinspektori ćemo biti tamo. Tako da se ubrzo vidimo. Hvala.